Zrak kojeg dišemo i kojeg onečišćujemo, voda koju pijemo i koju zagađujemo, zemlje s koje se hranimo i koju trujemo i prostor na kojem živimo i kojeg trajno uništavamo, do kada, gdje je ta granica između kapitala i humanosti, rasta i održivosti, razvoja civilizacije s jedne strane i njenog uništenja s druge, ne bi li odgovorne politike trebale biti te koje će omogućiti balans, koje će omogućiti održivi razvoj, koje će definirati okvire te održivosti, ne bi li država trebala stvorit preduvjete i osigurati provedivost takvih politika, trebala bi da, al nije ili barem nije dovoljno. Imat ćemo prilike govoriti, pa i ovaj tjedan, još o zaštiti zraka, vode, tla. Danas ću se više fokusirati na sam prostor odnosno njegovu devastaciju, trajno uništavanje, a uostalom to je i uzročno posljedično veza s onečišćivanjem zraka, vode i tla. I tu još nije država odradila dovoljno. Iako se započelo nešto poput zabrane parceliranja poljoprivrednog zemljišta na male čestice, što smo podržali u ovom saboru, ali nije se riješilo samu esenciju, samu bit problema. No, pojavila se tamo u Istri jedna žena, ravnateljica Nature Histrike, javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Istarske županije, rekla je dosta. Dosta devastiranja prostora, dosta divlje gradnje u zaštićenoj prirodi i pokazala je državnim institucijama kako treba raditi posao. Hrabra, neustrašiva, bora za zaštitu prirode, očuvanje prostora i počela je rješavati kaos u prostoru koji je zaštićeni dio prirode. Pojavio se i prije toga i prije nje jedan čovjek, gradonačelnik Rovinja, rekao je dosta. Dosta devastiranja prostora, dosta divlje gradnje izvan granica građevinskog područja i pokazao ostalim načelnicima i gradonačelnicima kako se treba boriti za svoj grad, za svoju zajednicu. Hrabar, neustrašiv borac za održivo upravljanje prostorom. Prostorom koji se uređuje sustavnim prostornim planiranjem. I pojavilo se nakon toga još nekoliko njih, također su rekli dosta devastaciji prostora. Dokad će na taj način rješavati probleme, ne znam. Koliko će uspjeti sami postići, također ne znam, ali znam da su pokazali da se može. I nakon zabrane parceliranja poljoprivrednog zemljišta treba hitno pristupiti sprječavanju kaosa na šumskom zemljištu. IDS ima rješenje kako to zakonski regulirati, uskoro će javnost i biti upoznata s time. Nadam se da će vladajuća većina to prepoznati kao i s poljoprivrednim zemljištem, razumjeti taj problem i da će biti dovoljno sluha da se to dodatno uredi kroz zakonsku legislativu. No ono što je ipak ključ rješenja je građevinska inspekcija na terenu. Ima premalo inspektora. Zakonski okvir na osnovu kojeg mogu postupati nije dovoljno dobar. A to se da izmijeniti ako se želi. Gradovi i općine koje to žele i imaju potrebu za time, nemaju svi, neki imaju, mogu preuzeti poslove građevne inspekcije u nekom obliku, kako se to regulira, i promptno reagirati svakodnevno na terenu. Mogu zaposliti dovoljan broj inspektora, nema ih, nisu oni krivi, malo ih je. Pošteno ih platiti, potrebna sredstva za to se steknu naplatom drakonskih kazni. Iz njih se može platiti radnu snagu, odnosno sami inspektore. U veoma kratkom vremenu situacija u prostoru će biti riješena. Može to rješavati država, ali će biti puno sporije. Na terenu, lokalno se to brže rješava. Potrebna je samo volja, ništa drugo. Ravnateljica Nature Histrike, gradonačelnik Rovinja su to pokazali i dokazali. Kad smo već kod Rovinja, tog jadranskog bisera, uvršten je na popis najljepših gradova na moru u Europi. Osim bogate arhitektonske i kulturne baštine, rezultat je to činjenice da neko već desetljećima brine o tom gradu. Neko sustavno brine o prostoru, da se on ne devastira, da nema pretjerane izgradnje, da nije narušena vizura, krajobraz, ona izgradnja koja se događa da bude planirana. Ali da bi tako ostalo, ne samo u Rovinju, već u cijeloj zemlji, naravno, potrebno je prostor zaštititi. Jakim sustavom kontrole na terenu, kaznenom odgovornošću prekršitelja i uređenom zakonskom regulativom kao temeljem svega toga. IDS će sigurno nuditi rješenja od kojih će dio biti zakonski prijedlozi u narednom razdoblju. Ako stvarno volimo ovu zemlju i želimo trajno zaštititi prostor, nadam se da ćemo na tom putu imati konsenzus svih, bez obzira na politički predznak. Hvala lijepo.